Koliko grad zapravo prepoznaje ovaj potencijal ovakvih manifestacija? Tu je stvar u tome da s jedne strane se gleda kao da smo avangarda, u 2023. ali mislim kad smo i krenuli 2019. Mislim nama je zapravo programska neka orijentacija da se što više kinematografije svijeta vidi. Za sve ostale probleme, na koji način ih onda savladavaš? Prvi je kao najtužniji odgovor je prekarni rad. Fali bilo kakav natpis kao Summer Cinema ili nešto, zato što niti ga smijemo staviti. Dosta bizarna situacija, moram priznati. Jer bi trebalo svima zapravo biti u interesu kao da se reklamira ono što je ipak kulturno događanje. I da. Posjeta recimo stranaca na Hitchcockovim noćima je bila izuzetno, to jest onako kako bi mi voljeli, dakle 1/3 posjetitelja su bili stranci. Što bi mi mogli naučiti, a da postanemo bolji u tim stvarima? Da. A mislim, prvo vidim razliku između ove medijske kulture, odnosno kinokulture. Primjerice, kad nam je došao talijanski jedan mladi redatelj iz Milana, kaže kao super, vidite to što radite sa svojim kinom, ali ovdje praktički bi trebao imati svaki kvart svoje ljetno kino.